Lijep pozdrav svima! U današnjoj koordinaciji očekuje vas nova rubrika koja će vam pomoći da samostalno obavite neke sitne kućanske popravke. U pregledu emisije pogledajte što smo vam još pripremili. U današnjoj koordinaciji obilježavamo otvaranje druge cijevi tunela Učka. Godinu dana smo pratili kako napreduju radovi. Gost Notesa je Dario Silić, generalni direktor BINA Istre, koncesionara Istarskog Ipsilona. U rubrici Tips and Tricks odvjetnik Nikola Sluganović savjetuje na što pripaziti kod ugovaranja kapare na putu do vlastite nekretnine. Ako pitate stanovnike Lastova, od temelja kuće važniji je dimnjak, odnosno fumar. U povijesnoj utrci tko će na krovu kuće podići veći i ljepši dimnjak, govori današnji miljokaz. U novoj rubrici Dobar temelj donosimo savjete kako samostalno obaviti sitne kućanske popravke. U prvoj epizodi majstor od adaptacije Hrvoje Čapin pokazat će vam kako ispravno objesiti slike bez uništavanja zida. Ostanite s nama do kraja emisije. Pozdrav ekipo, s vama je majstor Hrvoje. Danas ću vam pokazati kako ćemo postaviti sliku na knauf zid. Većina novogradnje se pregradni zidovi rade od knaufa i puno ljudi imaju problema kako postaviti sliku na knauf zid. Danas ćemo koristiti alate aku bušilica, šaraf ciger, knauf šaraf i najvažnija stvar knauf tipla, takozvana push tipla. I koristit ćemo paser vagu da bi vidjeli je li slika u vagu. Evo, odabrat ćemo željenu poziciju gdje ćemo postaviti slikicu. Kada odredite željenu poziciju slike, pripazite jer se iza knauf zidova kriju kablovi od struje, utičnica, prekidača i kriju se profili od knaufa. Gledajte da pazite gdje su ti profili, jer ako pogodite tiplu unutra ostaće vam rupa i problem, a ako pogodite struju već znate šta će se desiti. Označite si tu malo sa šaraf cigerom u knauf, pogledate gdje su vam profili. Evo ovdje smo namjerno odabrali ovak da vidite gdje su šarafi, gdje su profili, ali to se ne može vidjeti kod vas kući. Ali probajte uzeti magnet pa isprobate s magnetom, ako uhvati za šaraf, onda znate da je tu profil. A kad vam je struja ili gledate prekidače ili utičnice, uvijek vam ide vertikalno vod i horizontalno do kutije. Imate posebnu tiplu za knauf zid, to vam je tipla od puža koja se zove push tipla. Ona ima plastične zupce koji se rotiraju u knauf oko svoje osi i rade čvrstoću gdje ulazi šaraf. Znači, kod šarafa je jako bitno da bude određene veličine kao i tipla, da ne probije tiplu jer tipla gubi svoje svojstvo. Zašto? Onda pitate se, stavio sam tiplu, sve sam stavio, ali probio vam je šaraf i gubi svojstvo, provrti u svojoj osi knauf i ispada vam. Znači, bitno je da knauf šaraf bude iste duljine kao i tipla i onda će tipla imati svoju funkciju. Stavite ovdje malo sa šaraf cigerom, uzmete tiplu, šaraf ciger i vrtite os tiple. Vidite kako se ona vrti sa plastičnim zubima, ulazi u knauf i to je to. Uzimamo knauf šaraf, stavimo ga na željenu poziciju, u rupu od tiple i malo ostavimo da viri, tako da se rupa od slike može staviti. Vidite, slika ima svoju rupu i sad ću nataknuti. Uzet ću vaser vagu i to bi vam bilo to. Hvala vam što ste bili s nama. Šaljite nam, pišite nam koji vas sitni popravci zanimaju po kući. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Prije godinu dana kad smo ga ugostili, otvaranje druge cijevi tunela Učka za promet bio je samo nedosanjani san. Danas, godinu dana kasnije, ponovno razgovaramo s Darijem Silićem, generalnim direktorom BINA Istre i koncesionarom Istarskog Ipsilona. U trenutku kad je san dosanjan, a druga cijev tunela Učka svečano otvorena. Poštovanje. Također lijepi pozdrav vama i gledateljima Hrvatske televizije. Iskrene čestitke na uspješnom dovršetku radova na probijanju druge cijevi tunela Učka. Sad kad su se malo dojmovi slegli, što možete podijeliti s nama i našim gledateljima?
Da, dugo smo čekali na taj povijesni dan za Istru, Primorsko-goransku županiju i Republiku Hrvatsku. Dugo smo pripremali svečano otvorenje nakon 3 godine u tunelu, tako da je to za nas bio jako veliki dan i za naše djelatnike i korisnike i usudim se reći jako emotivan dan. 1976. počela je izgradnja prve cijevi tunela Učka, dugačke 5 km. U tadašnje vrijeme bio je to jedan od najvećih prometnih zahvata u Jugoslaviji. 1981. krajem rujna prva tunelska cijev puštena je u promet. 1995. između Vlade Republike Hrvatske i BINA Istre potpisan je ugovor o koncesiji nad Istarskim ipsilonom. U prosincu 2020. počeli su radovi na izgradnji druge tunelske cijevi dugačke 5 km i 600 metara. 13. rujna 2024. svečano je otvorena druga cijev tunela Učka. Koja je zapravo strateška važnost, odnosno vrijednost ovog tunela za cijelu Hrvatsku? S drugom cijevi tunela Učka mi dodatno spajamo Istru sa ostatkom Republike Hrvatske. 95% korisnika u Istru dolazi autom, tako da ne trebam govoriti koliko je potrebna kvalitetna i sigurna infrastruktura. A uzimajući u obzir i činjenicu da Istra ipak sudjeluje oko 30% u turizmu Republike Hrvatske, onda vjerujem da smo svi svjesni koliko je jedna takva infrastruktura pored sigurnosti i protočnosti bitna da osiguramo i turizam, a da ne govorim gospodarstvo i ulaganje, uzimajući u obzir i činjenicu da Istarski ipsilon sa ulaganjem preko 600 milijuna eura zadnjih 6 godina utjecao na preko 0,5% rasta BDP-a, preko 500 ljudi je djelatnika zaposleno na gradilištu. Vjerujem da je sve to doprinijelo i da mladi ostanu u Istri i u Hrvatskoj, da rade, da se zaposle i da sveukupno potaknemo lokalno gospodarstvo. Probijanje druge cijevi tunela Učka jedan je od najvećih građevinskih projekata u novijoj povijesti Hrvatske. Slijedi sažetak svega onoga što su naše kamere zabilježile tijekom radova na tunelu. Aj, majko moja! Tunel je siguran kad je dupliran i povezan. Znači svi hrvatski tuneli, sad ne znam, to ovisi o puno kriterijama, ali mislim da su sigurni. Činjenica je da je znači tunel Učka bio jedan rijetki sad u Hrvatskoj od tih 3 velika tunela koji nije bio dupliran i on je bio u principu manje siguran nego ova 2 koji su duplirani. Na svečanom otvorenju druge cijevi tunela Učka iz nje su najprije išetali djelatnici. Baš onako kako je to kroz zadnje 3,5 godine i izgledalo. 500-tinjak ljudi iz cijeloga svijeta radilo je na dovršenju ovoga projekta, od čega je više od 50% uključivalo angažman hrvatskih građevinskih tvrtki. Investirano je ukupno oko 200 milijuna eura kako bismo dobili najmoderniji i najsigurniji tunel u Hrvatskoj. Osim sigurnosti prometovanja za radnike na ovom gradilištu korištene su dodatne sigurnosne mjere, poput trake za izvoz materijala i korištenja električnih vozila unutar tunela, a sve u svrhu manjeg stvaranja ugljičnog dioksida. Imali smo isto tako prvi put u Hrvatskoj korištenu inverzibilnu ventilaciju. Znači, 80 metara prije čela bila je montirana ventilacijska skela koja na sebi imala spojnu ventilaciju i zavjesu. Znači, prilikom miniranja ta zavjesa se zatvarala i radila se jedna komora od nekih 80 metara tunela u kojoj su nakon miniranja se skupljali svi otrovni plinovi. U tom trenutku se palila ventilacija i usisavao se taj zrak van. Isisavanje plinova od miniranja trajalo je 20 minuta, nakon čega se istim putem izvana upuhivao svjež zrak natrag u tunel. Jer inače praksa je bila da se samo upuhuje zrak, znači izvana se upuhivao čisti zrak i taj zrak je sav zagađeni zrak, znači iz čela je trebao izaći van kroz cijeli tunel, kroz sve zone radova gdje su bili ljudi. Unatoč inflaciji, pandemiji i nedostatku radne snage, svi radovi dovršeni su u roku. Osim nove tunelske cijevi, izgrađene su i 24 poprečna tunelska priključka koja povezuju dvije cijevi, 12 pješačkih i 12 vozačkih. Ukupno dodatan kilometar tunela. Znači oni su svakih 250 metara i s time je jako poboljšana sigurnost budućeg prometovanja u tunelu.
Govoreći o sigurnosti, tu su sustav video nadzora s kamerama na bazi umjetne inteligencije, sustav promjenjive prometne signalizacije, poseban sustav LED rasvjete koje vaše oči navikava na uvjete vožnje u tunelu, sustav ventilacije i mnogi drugi. Putem našeg video sustava možemo detektirati 6 različitih vrsta nekih incidenta, znači imamo ili suprotan smjer, vožnju u suprotnom smjeru, pješak ili predmet na kolniku, zastoj, znači neku kolonu koja se kreće ispod 30 km/h, zaustavljeno vozilo, dim u tunelu. Ovo što vidite je budući podatkovni, odnosno data centar, a ovo je buduća kontrolna soba. Koja danas izgleda ovako. U centru upravljanja možemo vidjeti znači video zid na kojem su prikaz svih kamera u tunelu Učka, te SCADA sustav upravljanja svom signalizacijom, signalnim planovima, video sustavom, meteo uvjetima, rasvjetovom ventilacijom u tunelu. Na svakih 150 metara u tunelu se nalaze SOS telefoni koji u slučaju nezgode omogućavaju direktnu komunikaciju s operaterom u centru upravljanja. A kraj SOS telefona nalaze se i 2 vatrogasna aparata. Vatrogasno dežurstvo Bine Istre tunel Učka čini 21 profesionalni vatrogasac. Raspoređeni smo na 2 vatrogasne postaje, Istra i Kvarner. Evidencija o požarima u tunelu Učka vodi se od 2000. godine, a do danas u tom tunelu bilo je 12 požara. Za dolazak vatrogasaca na intervenciju potrebno je manje od 5 minuta. Doduše, nijedan dolazak vatrogasaca na intervenciju nije zabilježen tijekom miniranja tunela. Iskorišteno je ukupno 940 tona eksploziva, ali ne bilo kakvog eksploziva. Na ovom gradilištu smo koristili znači emulziju, to je takozvani tekući eksploziv, umjesto patronirani znači dinamit. To u biti u principu ono matrica koja je neeksplozivni tvar, koje ono miješanje s vodom i sa aditivom postaje eksploziv. Na licu mjesta se to ono znači miješa, postoji jedna jedinica koja to miješa sve skupa i postaje eksploziv tek na mjestu ugradnju, odnosno u tunelu. Pa definitivno najveći izazov je predstavljalo probijanje tunela bez da se zatvori promet u postojećem tunelu. Dakle, promet se zatvarao samo kroz 10-ak minuta za vrijeme samog miniranja. Procjena je da će od iduće godine put od Zagreba do Pule trajati svega 2,5 sata bez zaustavljanja. A sada sve iz početka. Jer nakon što je svečano otvorena druga cijev tunela Učka, zatvara se ona postojeća. Kako bi se uskladila sa sigurnosnom normom Europske unije iz 2004. godine. Radovi će trajati do iduće turističke sezone. Svi su radovi odrađeni u zadanom roku. Kako ste to uspjeli, odnosno kako je bio organiziran projekt da ste to uspjeli? Da, radovi su bili jako izazovni, veliki broj izazova. Hvala na pitanju, ali malo tko pita što je sve bilo prepreka u gradnji ove cijevi tunela ove 3 godine. Među najvećim izazovima istaknuo bi probleme sa geologijom. Dosta lošiji materijali nego što su bili u postojećoj cijevi, preko 30 jama, pukotina, karstova. Dakle, jedan od najvećih izazova je bio izvesti radove pod prometom na samo 30 do 50 metara do postojeće cijevi, dakle bez većeg zaustavljanja prometa, tako da ono što nas jako veseli, a to je da nije bilo poginuli, što je jako bitno i u sigurnost i da završimo sve unutar roka. Vi ste radili i testiranja koliko je zapravo sigurnost na visokom nivou u tunelu. Tako je, jedan od opsega posla je bio i sagraditi novu kontrolnu sobu gdje smo objedinili kontrolu i nadziranje prometa iz postojeće, stare i nove cijevi, tako da imamo jedan jedinstveni sustav i video nadzora, automatske detekcije incidentnih situacija, dakle vatrodojavu, novu LED rasvjetu, tako da ideja je bila da centraliziramo, pratimo, testiramo i određena testiranja koja smo napravili u zadnje prije uporabne dozvole u vidu i paljenja vozila i tako dalje, pokazala jako veliku i kvalitetnu i modernu opremu koja je reagirala, riječ je bila o sekundama, da se takvi rizici smanji, na vrijeme intervenira i da kontroliramo situaciju.
Prisjetimo se kratko što nam je u nedavnom razgovoru rekao tehnički direktor Bina Istre Kristijan Santaleza. Kada druga cijev bude puštena u promet, odnosno kad radovi budu završeni, treba će se posvetiti i prvoj cijevi. Koji radovi su pred vama, što vas očekuje? Ta obnova zahtijeva zatvaranje prometa u potpunosti, znači cijeli promet ćemo prebaciti u novu tunelsku cijev i idemo sustav kanalizacije, oprema, ventilacija, rasvjeta, kolnička konstrukcija i sve u skladu sa svim najstrožijim normama sigurnosti. Nakon izgradnje ove cijevi mi smo planirali od početka da renoviramo postojeću cijev, da je dovedemo u skladu sa EU direktivom iz 2004. o sigurnosti dugih tunela u Europskoj uniji koji nemaju izlaze za nuždu. Ne samo da smo napravili taj minimum, nego smo i dodatne mjere napravili. Dakle, ideja je da zamijenimo cijelu rasvjetu, novu reverzibilnu ventilaciju, novi sustav video detekcije incidentnih situacija, tako da cijeli jedan niz mjera koji ćemo napraviti u ukupnoj vrijednosti preko 22 milijuna eura, gdje će radovi trajati praktički do sljedeće turističke sezone, kad se nadamo da će oba dvije cijevi biti u punom prometu. Tunel Učka ima jednu posebnu priču, odnosno jednu dodanu vrijednost koju ima kao prvi tunel u Hrvatskoj, tako odnosno nema niti jedan drugi tunel u Hrvatskoj. Evo vi ćete nam reći o čemu je točno riječ. Da, mi smo gledali da tunel Učka ne asocira samo na jednu, iako je to mega struktura, lijepa infrastruktura sama po sebi, ali da nije samo simbol možda metala i čelika i betona, nego da probamo jednu simboliku naći i asocirati na motive koji su vezane za Istarsku i Primorsko-goransku županiju, na način da implementiramo sa kvarnerske strane oblogu betona smo obložili materijalom, metalima 3D, asocijacija kamena, istarske zemlje u različitim bojama, pogotovo crvena, siva i tako da imamo ulaz praktički u Istru, a sa druge strane, sa istarske strane, ulaz prema Kvarneru, naša upravna zgrada cijela je obložena, to jest obasjana dekorativnom rasvjetom koja će se mijenjati ovisno o godišnjem dobu, a i kad su određeni događaj, primjerice kad igra hrvatska reprezentacija, šahovnica, neke poruke i tako dalje, tako da naši korisnici kad se voze i dobiju tu jednu simboliku i asocijacije na županije, a i da vide da se trudimo da pošaljemo neku poruku i preko tunela da dođemo do javnosti i korisnika što se sve dešava u tom trenutku u Hrvatskoj ili u Istri. Digli ste ljestvicu na svim mogućim poljima. Trudili smo se pored tog aspekta sigurnosti i protočnosti, htjeli smo da ipak ostavimo i budućim generacijama i našoj dječici jednu lijepu infrastrukturu koja ima tu jednu simboličnu vrijednost, vrata Istre, spoj Istre sa ostatkom Republike Hrvatske, tako da se naši korisnici pored udobne i sigurne vožnje da uživaju u ljepotama Istre, tako da ne kažemo bez razloga da je taj put i tunel, ulaz, to jest predstavlja najsigurniji put za otkrivanje ljepota Istre. Sretno i dalje. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama i pozdrav. U nastavku emisije donosimo građevinske vijesti. Koji je uobičajeni iznos kapare i što ako jedna strana odustane od ugovora, zna odvjetnik Nikola Sluganović. A za početak putujemo na Lastovo, otok gdje nije važno tko ima veću kuću, nego tko ima raskošniji fumar, odnosno dimnjak. Dragi gledatelji Koordinacije, danas vas vodimo u najautentičnije mjesto u Hrvatskoj, vodimo vas na Lastovo. Ovdje je autentična priroda, ali je autentična i gradnja, a što ćemo danas Barbejevo graditi? Što drugo nego lastovski fumar. U selu Lastovu poznati smo po tim fumarima i danas ćemo među ostalo još jednoga novoga napraviti. Ajmo! Lastovski fumari su zapravo originalno, ih je bilo samo 20-ak i one su krasile kuće lastovskih vijećnika. Od originalnih 20-ak fumara koliko je bilo vijećničkih kuća na Lastovu koje su krasili fumari, danas ih je vjerojatno, ja pretpostavljam, 40-ak. Iza mojih leđa se nalazi najstariji dimnjak u Hrvatskoj, star preko 500 godina, pa da provjerimo znaju li naši turisti koliko je star. Sorry guys!
come. Do you have a minute? This is the oldest chimney in Croatia. Really? What do you think? We knew it. How old is this chimney? 800 years. 800 years. No, I think 300 years. More. 500. 500 years. Yeah? Yeah, give me 5. To je jedno vrlo suvislo tehničko rješenje, jedno dobro i opravdano tehničko rješenje koje je sastavljeno normalno od tijela dimnjaka kroz kojega struji dim i onda se na vrhu, na konzole od terakote je ovješena jedna opna koja brani vitar da ima izravan udar na otvore od dimnjaka i normalno da kad su kuće izmaknute jedna u odnosu na drugu, pa onda praktički moj dimnjak onemu susjedu ide pravo u prvi kat, ako dim ide ovako, onda neće biti tako dramatične posljedice moga dima na moga dragoga susjeda. A Lastovci su oduvijek njegovali dobrosusjedske odnose. Naselje Lastovo nije klasično otočko mjesto smješteno uz more. Amfiteatralno se razvijalo od sredine 10. stoljeća. Sve su kuće građene na kosinama, mahom su bile jednokatnice tako da nitko nikome nije zaklanjao pogled i sve su gledale na dolinu satkanu od polja, maslinika i vinograda. Nema one klasične otočke svađe tko će biti prvi red domora i tko će imati više katova. Kad su već kuće i pogled bili isti, onda su moć i status pokazivali gradeći fumare. Prave male spomenike arhitektonske kreativnosti. Na Lastovu nema istog fumara. Fumare su počete dobar raditi od šupljeg opeke, matuna šupljega i tako se to i nastavilo do danas kada se mijenjaju se materijale. Za fumare je možda posebno da se vodi računa o tome kako je konstrukcijski napravljen, da nije baš preslab, da je okrugal. Zašto je okrugal? Okrugal je zato što odbija bolje vjetrove i bolje štiti od eventualno nekakvog pomicanja. Posljednjih 20 godina Barba Ivo je alfa i omega lastovskih fumara, njihov graditelj i njihov brižni održavatelj. Materijal je dosta lagan za obradu, tako da je zahvalan, a nije težak. I sve ručni alat? Ovdje je sve ručni. Kruna svakog fumara je njegova kapa koja mora biti funkcionalna i estetski lijepa. Iako je Ivo zagazio u 8. desetljeće života, nije izgubio preciznost i smisao za estetiku. Vrijedno ispunjava zahtjeve svojih klijenata koji i na nove kuće žele staviti tradicionalne lastovske fumare. Na vrh fumara su stavljali nekakvi ukras, zavisi od domaćina što je na to misli tada. Ovi sada recimo novi manje, ali ima sad jedan zahtjev da će staviti na njega jednu tičurinu na vrh. To ćemo vidjeti, ćemo to realizirati. Ovo je stvarno inženjerska stvar, dakle tu nema nikakvih umjetničkih karakteristika. To moraš biti ili pametan seljak ili inženjer. Činjenica je da su ti dimnjaci strahovito funkcionalni, a ja sam više u svom profesionalnom radu susrela više novih dimnjaka koji su disfunkcionalni nego ovi lastovski stari. Dakle, to je stvarno kvalitet od stoljeća 7. Posjetite Lastovo i uvjerite se u ljepotu ovih fumara. Ali ne samo fumara. Lastovo je idealan spoj netaknute prirode i netaknute kulture i tradicije. Od 10. do 12. listopada u Rovinju će se premijerno održati Masters of Building Fair, međunarodni gospodarski događaj koji okuplja sve dionike u građevinskoj i srodnim industrijama. U 3 dana među više od 500 sudionika bit će mnogi stručnjaci te donositelji odluka u investicijsko-dobavljačkom lancu. Jedan od njih je i Karim Rashid, globalna ikona dizajna, te David Biggs, svjetski priznati stručnjak za protupotresno inženjerstvo. U srcu Trogira uskoro će osvanuti veliki montažni most dug 30 metara i težak 65 tona. Do ove je odluke došlo nakon što je krajem 2020. godine utvrđeno da je postojeći most preko Foše sigurnosno i funkcionalno neadekvatan. Riječ je o investiciji vrijednoj oko €1 milijun kojom će se poboljšati protočnost kroz trogirsku jezgru.
Građevinski radovi na plaži Žnjan u Splitu u punom su zamahu i odvijaju se prema planu. Ovog ljeta intenzivno se radilo na zemljanim radovima, uključujući iskope za garažu i amfiteatar, na jačanju nosivosti tla, betoniranju nadstrešnice za solarne panele, kao i betoniranju temelja garaže. Svi radovi trebali bi biti dovršeni do blagdana Svetog Duje 7. svibnja 2025. Projekt je vrijedan 45,5 milijuna eura. Ovoga tjedna u Tips and Tricksima o nekretninskom pitanju zvanom kapara govori nam odvjetnik Nikola Sluganović. Pa da čujemo, što je uopće kapara? Za kaparu se najčešće zna da je to određeni iznos novca koji kupac predaje prodavatelju kako bi osigurao da će mu prodavatelj prodati nekretninu. Također, za prodavatelja je to sigurnost da će kupac uistinu kupiti nekretninu. S druge strane, kapara može biti dana i u drugim zamjenjivim stvarima osim samog novca, te osim funkcije osiguranja ispunjenja obveza od strane ugovornih strana, ima i funkciju potvrde da je ugovor sklopljen. A recite nam koji je uobičajeni iznos kapare? Iznos kapare nije propisan, te je tako ostavljen ugovornim stranama na slobodan dogovor, no uobičajeno je da kapara iznosi 10% kupoprodajne cijene nekretnine. Može li se nekretnina kupiti bez kapare? Nekretnina se može kupiti bez kapare, budući da kapara nije bitan sastojak ugovora o kupoprodaji, iako se u pravnom prometu nekretnina kapara vrlo često koristi. A što se događa s kaparom ako neka od ugovornih strana želi odustati od kupoprodaje? Prije svega, da bi bilo koja ugovorna strana mogla odustati od ugovora, to mora biti izričito propisano u ugovoru. Zato se često ugovara kapara kao odustatnina koja daje mogućnost ugovornim stranama da odustanu. U tom slučaju, prilikom kupoprodaje, kada bi primjerice kupac odustao od ugovora, ako je ugovorena kapara kao odustatnina, kupac bi gubio danu kaparu. A u suprotnom, ako bi prodavatelj odustao od ugovora, prodavatelj bi bio dužan vratiti kupcu dvostruku kaparu. Mora li se kapara dogovoriti kao odustatnina? Kapara se ne mora ugovoriti kao odustatnina, no onda ugovorne strane moraju imati na umu da neće moći samostalno odlučiti odustati od ugovora. Što ako prodavatelj odustane od ugovora i pritom odbije vratiti dvostruki iznos kapare? Onda kupac isto može zahtijevati sudskim putem. Vratimo se sad na početak. Rekli ste da kapara predstavlja sigurnost da će se ugovor ispuniti. Što se događa s kaparom ako se ugovor uredno ispuni? Kod kupoprodaje nekretnina, znači ugovor o kupoprodaji nekretnina je ispunjen kada prodavatelj preda nekretninu u vlasništvo, a kupac plati kupoprodajnu cijenu. U tom slučaju se u pravilu ugovara da se kapara uračunava u kupoprodajnu cijenu, zato što se kapara u pravilu daje u novcu, a kupoprodajna cijena se također plaća u novcu. No, moguće je ugovoriti da se kapara ne uračunava u kupoprodajnu cijenu, te ju je u tom slučaju potrebno vratiti onome koji ju je dao. I savjet za kraj. Svakako bi vam savjetovao da pripazite ugovarate li kaparu kao odustatninu ili ne. Ovisno o tome želite li da ugovorne strane mogu odustati od ugovora. Također, nemojte ugovarati kaparu veću od 10%, te prije davanja kapara provjerite pravno stanje nekretnine, te provjerite postoje li kakvi potencijalni problemi građevinske prirode s nekretninom. Došli smo do kraja još jedne koordinacije. Hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se ponovno za tjedan dana, a do tada pretplatite se na naš YouTube kanal, zapratite nas na našim društvenim mrežama i pomozite nam da ostanemo vaš prozor u svijet građevinarstva. Vidimo se!